Susjedi Hrvati za nešto manje od 6 mjeseci ulaze u Evropsku uniju, no kupovati vole u Bosni i Hercegovini. Cijene su, kažu, povoljnije u odnosu na njihove. Što najviše kupuju, istražila je Ana Buntić. U Hrvatskoj je početkom 2013. godine ukinuta nulta stopa PDV-a, te kao najniža uvedena je stopa od 5% kojom će se oporezivati kruh, mlijeko, knjige, lijekovi, ortopedska pomagala, ali i kino ulaznice. To je ponukalo veliki broj građana iz Hrvatske da kupnju pojedinih proizvoda obavljaju u BiH. Činili su to Hrvati u protekloj godini kada im je PDV bio podignut za 2%. Prema pisanju Večernjeg lista, prošle godine svaki šesti građanin išao po jeftinije namirnice u susjedne države, a očekuje se da će se postotak u ovoj godini povećati. Kako i ne bi. I do 20% novca koji bi izdvojili za iste proizvode u Hrvatskoj, građani te države uštede kupujući kod nas. U nastavku ćete vidjeti na kojim proizvodima se štedi i koliko. Započet ćemo s lijekovima. Tabla paracetamola u BiH košta 80 feninga, odnosno 3 kune, a u Republici Hrvatskoj 5 kuna. Kafetin koji kod nas košta marku i po, građani u Hrvatskoj plaćaju 16 kuna, odnosno 4 konvertibilne marke, baš kao i Lupocet. Voltaren čepići su znatno skuplji u Hrvatskoj. Kod nas koštaju 11 konvertibilnih maraka, u Hrvatskoj 27 maraka, odnosno 108 kuna. A osim lijekova, velika je ušteda i prilikom kupnje cigareta. I nakon zadnjeg poskupljenja cigareta u BiH početkom 2013. i dalje su znatno jeftinije nego u Hrvatskoj. Dok najskuplje cigarete u BiH koštaju 4 konvertibilne marke, odnosno 16 kuna, u Hrvatskoj najjeftinije koštaju 15 kuna. Što će mnogima i dalje biti povod čestom odlasku u šoping preko granice. Građani Hrvatske u Bosni i Hercegovini sve više kupuju i hranu s obzirom da je kod nas stopa PDV-a 17%, a svaka kupnja veća od 100 konvertibilnih maraka jamči i povrat PDV-a. Tako je u prošloj godini Bosna i Hercegovina potrošila 4,5 milijuna maraka na povrat PDV-a. Cijene osnovnih životnih namirnica, gledano pojedinačno, i nisu puno jeftinije kod nas. No kada se kupuje na mjesečnoj ili dvomjesečnoj razini, kako se to najčešće i radi, ušteda je očita. Tako ćete, na primjer, pakovanje od 20 litara mlijeka koje domaćinstvo od 4 člana potroši za nekih 15 dana, u Hrvatskoj platiti 35 maraka, a u Bosni i Hercegovini 30 maraka. I za kraj još jedna grafika. Dakle, kada obavljaju cijelu kupnju, građani Hrvatske nerijetko svrate i na benzinske pumpe u BiH. Razlike u cijeni vidljive su i na gorivu. Euro Super BS95 u Hrvatskoj iznosi 10 kuna i 26 lipa po litri, a u Bosni i Hercegovini 2 marke i 30 feninga, odnosno 8 kuna i 80 lipa, pa se po spremniku goriva uštedi i do 100 kuna.